Postavit ću vam pitanje koje bi moglo promijeniti način na koji stvarate vaše proizvode i usluge. Nudite li svojim korisnicima ono što njima treba ili ono što vi mislite da im treba? Razmislite o tome. Ja sam Mirela. Pomažem tvrtkama da njihovi proizvodi i usluge budu korisni, jednostavni i ugodni za korištenje. Kao konzultant za korisničko iskustvo u mnogim tvrtkama primjećujem da umjesto da slušamo korisnike, namećemo im svoje ideje o onome što njima treba. Svaki vaš proizvod zadovoljava određenu potrebu korisnika. Na primjer, auto koji će ga odvesti od točke A do točke B ili TV paket koji mu omogućava gledanje utakmica. Ono što zaboravljamo je da svaka funkcionalna potreba kupca ima i svoju emocionalnu stranu. U svakom koraku, prije, za vrijeme i nakon kupnje, tijekom poziva korisničkoj podršci, korisnik ima određene potrebe, strahove, prepreke, emocije, svjesna ili nesvjesna očekivanja. I mi sve to moramo uzeti u obzir. Kako bismo napravili proizvode i usluge po mjeri krajnjeg korisnika, služi nam design thinking, moćna metodologija uz pomoć koje mičemo sve ono što korisnika ometa i spriječava ga u ostvarenju njegovog cilja. Čistimo mu put, a radeći to ujedno optimiziramo i procese u organizaciji. Pogledajte velike tvrtke poput Apple-a. Poznate po fokusu na potrebe krajnjeg korisnika i stalnoj potrazi za inovacijama. Steve Jobs je često isticao važnost empatije i razumijevanja korisnika u stvaranju proizvoda koji će ih oduševiti. Njihovi proizvodi nisu samo jednostavni, lijepi i funkcionalni, već su emocionalno povezani s korisnicima, što kompaniji donosi dugoročni uspjeh. Emocionalne potrebe prisutne su u svakom koraku korisničkog putovanja. Design thinking ne samo da ih prepoznaje, već pronalazi načine kako na njih odgovoriti, s ciljem stvaranja dublje veze između korisnika i vašeg brenda. Ne zaboravite, korisnici nisu tu zbog vas, nego zbog sebe. Jeste li se ikada upitali kako se osjećaju u interakciji s vašim brendom? Uvijek je dobar trenutak da preispitate svoj pristup. Na treninzima design thinkinga učim vas kako da svaki proizvod i usluga odražava stvarne potrebe i želje vaših korisnika. Jer kad je korisnik u fokusu, uspjeh slijedi. Jeste li spremni pružiti im ono što im stvarno treba?